Opozicija koju na nivou Zeničko-Dobojskog kantona okuplja zenički gradonačelnik Fuad Kasumović tvrdi da je proces prikupljanja potrebne većine za smjenu kantonalne vlade pri kraju. Za smjenu vlade u Zeničko-Dobojskom kantonu potrebno je minimalno 18 glasova u kantonalnoj skupštini. Mi smo pri kraju, oko 90% poslova je završeno da predamo u skupštinu potpise. Čekamo zvanično proglašenje lokalnih izbora gdje će se moći doći do promjene u skupštini Zeničko-Dobojskog kantona. Načelno smo mi tu već sa većinom koja može vladati u naredne dvije godine, što praktično nije pravi cilj vladanja, nego pripreme za 2020. Dok u DF-u ističu da još uvijek nemaju ništa za reći o pitanju eventualnog učešća u novoj većini na nivou Zeničko-Dobojskog kantona, u SBB-u kažu da će, ako dođe do najavljene rekonstrukcije, podržati smjenu aktuelne kantonalne vlade. U aktuelnoj većini, koju čine SDA, HDZ i ASDA, tvrde da je koalicija stabilna i da su priče o novoj većini plod neutemeljenih špekulacija. Ja mogu odgovorno potvrditi da ova koalicija je vrlo stabilna, da evo trenutno imamo koordinacioni sastanak koji imamo svake sedmice, na njemu razgovaramo o vrlo bitnim temama, to je budžet za sljedeću godinu. Koalicija uopšte aktuelna nije upitna i da izjave opozicionara su čista politička pusta želja. Ja zaista ne vidim razloga ni načina kako bi došlo do smjene. Ono što je ključno i o čemu mi u prvom redu razgovaramo kraj konaca godine i pripremamo proračun za sljedeću godinu. Aktuelna većina u Zeničko-Dobojskom kantonu priprema se i za imenovanje novog premijera, jer je dosadašnji Mirza Ganić pobijedio u utrci za gradonačelnika Visokog. Hoće li ih u tome spriječiti opozicija koja, prema tvrdnjama aktuelne većine, može maksimalno dostići 13 glasova, ostaje da se vidi u narednim danima.